Pozdrav ljudi dragi, danas vam se javljam direktno sa posla. Ako čujete neku muziku u pozadini, to je muzika sa našeg razglasa, tako da je to to. Danas nam je vrijeme baš ovako kao iz ovog videa koji sam snimala isto ovdje na Lošinju prije mislim 3 sezone, ako se dobro sjećam. Te sam ga jutro skinula sa svog Instagram profila jer želim da ga i ovdje podijelim sa vama. Lošinj ima predivne ove stazice uz more, a kroz borovu šumu za šetnju ili vožnju biciklima, a ja sam nekako skontala da sam ovo ljeto najmanje šetala onako, odnosno imala vremena da posvetim sebi i da šetam ovim stazicama, to jako volim i evo fali mi. Tako da se nadam da ću ovih dana koji su pred nama vrijeme neko posvetiti sebi i uživati u ovim šetnjama. Svakako ovoga kadrove ću zabilježiti jer su oni zaista prekrasni i podijeliti ovdje s vama. Evo, onako jutro sam nešto kontam, to mi baš fali i želim to da podijelim s ljudima. Tako da to je za danas to i mi se svakako vidimo u nekom od narednih videa. Šaljem vam pozdrav.